Šta je ono što vidite kao problem u postojećem modelu upravljanja zaštićenim prirodnim teritorijama u Srbiji, na primjeru Stare planine? U parkovima prirode, za razliku od nacionalnih parkova, gde imamo da po zakonu nacionalni parkovi moraju da pristupe formiranju lokalnih saveta i da kroz lokalne savete, savete lokalnih zajednica i stručne savete, da uključuju lokalnu zajednicu u upravljanje u zaštićenom prirodnom dobru. U parkovima prirode, nažalost, nemamo takvu zakonsku obavezu, što uprave parkova prirode koriste da na neki način isključuju lokalnu zajednicu iz svog upravljanja. Lokalna zajednica nema mogućnost da učestvuje u donošenju njihovih planova, sem formalno na samoj raspravi kada se o planovima razgovara. Nemaju mogućnosti da prate njihove godišnje planove, sem ako ne postoji poseban interes kod nekog od ljudi da preko zakonskih mehanizama dobija dokumenta. I ne postoji uopšte bilo kakva volja upravljača da odnos sa lokalnom zajednicom unapredi. U smislu, kada su sukobi zbog različitih tema koje su u poslednje vreme veoma česte, ne samo na Staroj planini, već i u ostalim zaštićenim prirodnim dobrima, uprava na neki način se trudi da zadrži, da održi te svoje neke interese koji su pre svega ekonomski, a oni interesi koji se tiču čuvanja životne sredine, to jest zaštite prirode, nekako padaju u drugi plan i to je ono što mi najviše zameramo njima. Proteklo je 22 godine od proglašenja Stare planine za park prirode. Šta je ono što možda se kaže da je Stara planina dobila, a šta je izgubila za ovaj period? Kada je proglašena Stara planina za park prirode, proglašeno je u isto vreme i za Međunarodni park mira, a što su danas zaboravili čak i oni koji su u upravi parka prirode, a i oni koji su potpisivali to kao predstavnici ministarstva. To je samo jedan deo onoga što je zaboravljeno na neki način. Ja imam utisak da je te 1997. godine, kad je proglašen park prirode, da je bilo mnogo više entuzijazma i da je bilo mnogo očekivanja i lokalnog stanovništva, lokalne zajednice, ali možda na neki način i upravljača, da će sam status parka doneti neki boljitak. Međutim, uverili smo se još jednom da status sam po sebi i zakonske obaveze same po sebi ne znače mnogo ako nema ljudi, ako ne postoji struktura ljudi koja se bavi tim problemima i koja ima viziju i strategiju kako da probleme rešava, onda i status i ne samo parka ili nacionalnog parka prirode, status uopšte zaštićenog dobra ne znači mnogo bez ljudi koji znaju da tu zaštitu sprovedu. Vi ste osnivač jednog od prvih ekoloških udruženja na području Stare planine, Društvo za zaštitu životne sredine Stara planina. Šta možete reći o stepenu biološke raznovrsnosti 97. i sada? Da li je došlo do osipanja biodiverziteta na Staroj planini? Pa, o tome je dosta teško govoriti, jer o biodiverzitetu, o tome koliko je postignut napredak ili nema napredka, uglavnom se iz literature dolazi do podataka. Literatura uglavnom je ona koja se tiče nekog vremena koja je u većoj meri i stariji od te 97. godine. Znači, ima malo istraživanja ozbiljnijih i većih koja su pokrenuta u tom periodu nekom od 97. do danas, koje daju neku realnu sliku. Mi po nekim istraživanjima i po onome što piše na sajtovima i Srbija šume i nekih drugih organizacija, možemo da vidimo da je biodiverzitet poprilično očuvan. Međutim, realna slika, ljudi koji žive na terenu i meštani,
imaju drugačiju percepciju, da kažem, tog stanja. I koliko je sad ta razlika između jednih i drugih, teško je procenjivati bez ozbiljnih podataka. Tako da ja ne bih tu davao neke izjave, a da ozbiljnije podatke zaista nemam. Danas je aktuelna tema malih hidroelektrana, konkretno i u Jelovici i u Toplom Dolu. Osim malih hidroelektrana, šta još smatrate problemom Parka prirode Stara planina? Na Staroj planini ima dosta problema. Jedan od velikih problema, pored tih malih hidroelektrana, je i seča šume. Kao što smo imali prilike i danas da čujemo ovde, seča šume u zaštićenim prirodnim dobrima u evropskim zemljama se drugačije kontroliše. Nemoguće je kod njih da upravljač bude i korisnik ekonomskog dobra, tako da onaj ko štiti šume, da ih seče iz ekonomske koristi je prosto paradoks. Znači, sam po sebi taj model upravljanja u zaštićenom dobru, gde je ekonomska korist upravljača od njegovog prirodnog resursa koji štiti, je samo po sebi sukob interesa. Tako da, s te strane, kad se gleda, to je takođe jedan veliki problem. Imamo i problem krivolova, dosta zastupljen, o kome se ne govori baš nešto mnogo, ali isto dosta izražen kada se razgovara sa lokalnim stanovništvom, onda se vidi da je i taj problem njima dosta smeta, ali da se o njemu ne govori mnogo, pa se ne zna o tome. Ima i problema sa otpadom, naravno, problema sa otpadom imamo svuda u Srbiji, pa imamo i u zaštićenim prirodnim dobrima. Tako da, recimo, tu gde su izuzetno velike prirodne lepote i gde su spomenici prirode, gde dolaze turisti da vide te lepote, obično u blizini tih lokacija veliki problem otpada. Možete li da navedete primere dobre prakse u upravljanju zaštićenim prirodnim teritorijama u Evropi? Pa, veoma je interesantno da francuski model upravljanja parkovima prirode pokazuje neke od primera dobre prakse koji dosta podstiču lokalno stanovništvo da se bavi delatnostima koje su delatnosti održivog razvoja. Kao takav primer mogu da navedem da neki stanovnik parka prirode u Francuskoj koji želi da se bavi nekom delatnošću i pronađe konkurs koji je konkurs za projekat koji bi finansirao takvu delatnost, obično ne bude prepušten samo jednom papiru uprave parka koje kaže da ta delatnost je u skladu sa prirodom, nego uprava parka u stvari garantuje za onaj početni fond koji taj privatnik treba da ima da bi dobio sredstva po tom konkursu. Osim toga, uprava parka ga prati i onog momenta kad stignu prvi proizvodi i oni zadovoljavaju po kvalitetu, ne samo zbog organske poljoprivrede ili nekog potpuno u skladu sa zaštitom prirode načina proizvodnje, onda mu uprava parka pomaže da ostvari brend o geografskom poreklu i brend parka. Nakon toga, uprava parka ima na teritoriji parka mrežu prodavnica koje prodaju isključivo proizvode koji su proizvedeni po principima organske poljoprivrede, koji su proizvedeni na teritoriji parka i na taj način rasterećuju proizvođača da razmišlja gde će da plasira robu. To je jedan od dobrih primera koji je kod nas gotovo potpuno redak i ja, evo, koji se bavim zaštitom prirode dosta dugo, ne znam da vam navedem takav primer u zaštićenom prirodnom dobru. Na koji način je javnost, lokalna javnost uključena u proces upravljanja zaštićenim prirodnim teritorijama, na primjer u Francuski, recimo? Pa lokalna javnost je uključena preko svojih mesnih zajednica, odnosno sela koja pripadaju teritoriji parka, tako što je savet parka
jedna od obaveza upravljača koju on ispunjava tako što nije ostavljeno na volju da li će neko da bude član tog saveta parka iz nekog sela, nego je to obaveza predstavnika sela. Znači da predstavnik mesne zajednice po svojoj dužnosti je dužan i da bude član saveta parka. Savet parka ima 51% glasa kad se odlučuje o prostornom planu, kad se odlučuje o delatnostima koje će se finansirati, kad se odlučuje na kraju krajeva i o granicama tog parka prirode. Na taj način je državna uprava koja postoji i finansira se iz budžeta u stvari lišena monopola i pošto su predstavnici parka primorani da sarađuju sa lokalnom upravom, onda zajedno dolaze do rešenja koja stvarno predstavljaju izraz želja stanovnika koji prepoznaju da li im treba, da kažem, jedna delatnost ili im treba možda neki projekat koji će biti čisto razvojnog tipa u smislu otvaranja neke infrastrukture ili tako nekog modela. Vi predstavljavate Prirodni park Vituša. Kako mesni tehora se uključuje u upravljavanje na parka? Mesni tehora, ние работиме с много хора от различни възрасти. От една страна ги включваме като доброволци в нашата работа, от друга страна подготвяме и обучителни програми, в които всеки един, който има интерес, може да се включи. И по този начин те допринасят за много неща, които може да се случат на територията на природния парк, като например допринесат с труд, с ресурси, като независимо какви, дали финансови, дали примерно за поддържане на инфраструктура. И по този начин ги правим съпричастни с проблемите на защитената територия. Примерно, ако има щупено мощче или щупена пейка, хората помагат с труд и го ремонтират по този начин. А как природният парк помага на местните хора? Ами ние им предоставяме възможности за развитие на екологосъобразни дейности. Например, подкрепяме всякакви дейности, които могат да допринесат за запазване на дадена екосистема. Например, подкрепяме пашата. Ако има хора, които могат да качат стадо на територията на парка, да, те биха могли. Естествено, това се съгласува с нас и по този начин действаме с тях. Ако отглеждат, примерно, пчели, също могат да го направят на територията на парка. Това е. Кои са най-важните проблеми на защитените територии в Република България? Специално при нас в парк Витоша е изключителната натовареност от туристите. Там в парка идват над 3 милиона хора годишно и имаме изключително голямо натоварване на територията от към посещаемост. И ние с изпълнението на различни проекти искаме да разпределим това натоварване на хората в различните части на планината, защото в момента е повече в северната част, а южната остава по-малко посещаема. И затова в последните години направихме нови маршрути и направихме нови атракции, с които да привлечем хората от другата страна и по този начин да намалим натиска над природата. Проблемите също са примерно, желанието за строеж на нови ски писти от страна на разни инвеститори, които искат да си развиват неекологосъобразен бизнес и те искат да направят по-широка мрежа от съоръжения и писти. На Витоша специално има достатъчно, които обаче стоят затворени и трябва да се намери примерно някой, който да инвестира в реновирането на старите съоръжения, а не да се правят нови. И ние имаме специален план за управление, който следваме и по този план за управление имаме право да подкрепим бизнес, който да възстанови
цялата инфраструктура, примерно туристическа, да се реновира, но не и да се създава нова. Ние в Сърбия имаме през последно време проблеми с експлоатация на горите и също с вецовете. Какво е състояние по този въпрос в България? Ами, и ние имаме подобни проблеми, но като цяло в защитените територии поне може да се... всяка една дейност може, трябва и може да се съгласува с дирекциите на парковете и ние имаме механизми, по които да спрем даден негативен процес. Това е голям плюс, защото, примерно, ако видим, че се тръгва да се строи вец на територия, на която и да било защитена територия, ние може да сигнализираме другите структури и те вече да предприемат съответните мерки. Общо взето и с изсичането на горите по същия начин. Така ние имаме годишни планове за сечи, които не трябва да се надвишават и самите горски, които действат на територията на парка, примерно, те си следят тези неща. Дали от гората ще се извлече повече дървесина, отколкото е заложено в плана. И ако е така, нарушителите се глобяват много сериозно. Има ли строеж на водно-електрически централи в природен парк Витоша? Не, към момента не.